Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Osječane je uznemirila vijest o napadima u pojedinim dijelovima grada. Naime, posljednjih dana među građanima i društvenim mrežama kolaju priče o napadima na učenike i studente, a na Zelenome su polju maskirani napadači pretukli mladića. Posljednjih dana gotovo prava panika zavladala je među Osječanima. Naime, u subotu je dvojicu mladića u blizini konkatedrale Svetog Petra i Pavla u ulici Pavla Pejačevića presrelo nekoliko nepoznatih mladića, koji su fizički napali i lakše ozlijedili jednog, dok su u utorak dvije mlađe osobe napale jednog mladića u Krstovoj ulici, a potom je došlo do napada, također na mladu osobu i na Zelenom polju. O tome je policija i izvijestila. Stoga i ne čudi što su nakon ovih nemilih događaja doslovno gorjele društvene mreže na kojima su se događaji prepričavali, komentirali, a u nekima od njih spominjalo se i kako je u Osijeku došlo i do silovanja. Sve je rezultiralo time da su se djeca čak bojala ići u školu. Zbog svega danas smo od policije zatražili komentar i od njih poslijepodne dobili šturo pisano izvješće u kojem navode spomenute napade, te dodaju kako je policiji noćas dojavljeno da su kod benzinske crpke na vijencu Ivana Meštrovića 3 nepoznate osobe napale 2 mladića, a da je jutros došlo do incidenta na križanju Divaltove i Svačićeve ulice, gdje je napadnuta još jedna muška osoba kojoj je potom pružena liječnička pomoć u osječkom KBC-u. U policiji napominju kako zasad nemaju zaprimljenih prijava iz domene seksualnih napada, niti da je itko ozlijeđen hladnim oružjem. Iz svega čini se da je strah Osječana, inače naviknutih na mirne ulice gotovo bez nasilja, itekako opravdan i za nadati se da će policija uskoro pronaći počinitelje ovih napada, ali mnogo važnije prevenirati ih. Osječki centar za nestalu i zlostavljanu djecu primio je još jedno veliko priznanje za svoj rad. Udruzi koja se bori za zaštitu dječjih prava uručena je prestižna nagrada zaklade švedske kraljice Silvije Care About the Children, prva takva koja je stigla u našu zemlju. Ovu godinu u Centru za nestalu i zlostavljanu djecu obilježit će čak 2 velika priznanja. Udruzi je prvo dodijeljena državna volonterska nagrada za najveći broj odrađenih volonterskih sati, a sada je druga nagrada pristigla iz daleke Švedske. Centar je naime jedan od 10 dobitnika međunarodne nagrade zaklade švedske kraljice Silvije Care About the Children. Od 130 nominiranih organizacija koje se bave zaštitom djece u cijeloj Europi, pogotovo od seksualnog iskorištavanja i zlostavljanja, u 10 organizacija prepoznat je rad, dugogodišnji rad, iskustvo, kvalitet i Centar za nestalu i zlostavljanu djecu. Na taj način je u stvari švedska kraljevska obitelj, kraljica Silvija od Švedske, uručila to znatno priznanje za naš trud i angažman. A on traje već 15 godina. Udruga među ostalim vodi Centar za sigurniji internet za cijelu Republiku Hrvatsku, kojim je cilj podizanje razine zaštite djece na internetu i prevencija bilo kojeg oblika seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja. I ono što je još bitno, a to je da vodimo nacionalni evropski harmonizirani broj za nestalu djecu 116000. Prema tome, to su već dovoljne značajke. Daleko od toga da imamo svakodnevno u tretmanu 100 djece, preko 22 stalno zaposlenih stručnih djelatnika. Prema tome, to je obim posla zadnjih 15 godina koji je zaista se pozicionirao, gdje smo se pozicionirali, koji je narastao na jednu impozantnu razinu. U centru ističu kako je upravo kraljica Silvija od Švedske bila prva među članovima europskih kraljevskih obitelji koja je progovorila o problemu seksualnog zlostavljanja djece te lider u zaštiti djece. Stoga je nagrada uručena iz njenih ruku utoliko vrijednija te veliki poticaj za daljnji rad. Naravno da je to nama uz novčanu nagradu koju smo dobili od 10.000 eura, svakako i poticaj da se povežemo sa drugim organizacijama i da još kvalitetnije i bolje radimo. Ja bih volio da neke ovakve slične nagrade se dodjeljuju i u Hrvatskoj, međutim nije slučaj, ali ipak puno bolje ipak kad vam nagradu dodijeli kraljica. Zaklada kraljice Silvije u Švedskoj Care About the Children za cilj imaju zadovoljavanje najosnovnijih potreba djece i to na temelju UN-ove konvencije o pravima djeteta. Zalaže se za kvalitetno školovanje djece, njihovu brigu i skrb, sigurnost i sreću tijekom odrastanja. U posljednje vrijeme poseban je naglasak stavljen na problem povećanja učestalosti svih oblika zlostavljanja djece tijekom pandemije,
ali i na ugrozu djece u ratu u Ukrajini. Pandemija je donijela povećanje broja, samo u Republici Hrvatskoj broj kaznenih djela iskorištavanja djece za pornografiju u 2021. U odnosu na 2020. je porastao za 60%, tako da imamo 363 slučaja seksualnog zlostavljanja djece, odnosno iskorištavanja djece za pornografiju i svakako da svako ratno stradanje naravno donosi svoje. Centar se stoga aktivirao i po tom pitanju, te sudjeluje u provedbi akcijskog plana Osječko-baranjske županije Slavonsko srce za obitelji Ukrajine. On među ostalim podrazumijeva integraciju ukrajinskih obitelji, tečajeve hrvatskog jezika, psihosocijalnu te druge oblike pomoći. Vozimo odgovorno, stižemo sigurno. Slogan je akcije održane u sklopu obilježavanja Nacionalnog dana sigurnosti u cestovnom prometu, u čijem su središtu ove godine električna osobna vozila. Provedena je u 10 hrvatskih gradova, a jedan od njih je i Osijek. Nacionalni je dan sigurnosti cestovnog prometa, a obilježen je kampanjom U modi su nova pravila. Kroz edukativne aktivnosti policijski službenici informirali su građane Osijeka o aktualnim električnim romobilima, hoverboardima i drugim električnim vozilima koji su u fokusu ove akcije, ali i novim zakonima koji se odnose na njih. Svi vozači koji koriste osobno prijevozno sredstvo u prometu, a dobna granica je 14 godina, znači djeca mlađa od 14 godina ne smiju biti u prometu, stoga i ovim putem apeliram na roditelje da ne dopuštaju djeci mlađe od 14 godina da sudjeluju u prometu. Isto tako da svoju djecu ne prevoze na romobilima po gradu. Vozači se moraju kretati biciklističkom stazom ili trakom. Ako ona ne postoji, dozvoljen je i nogostup uz veliku pozornost usmjerenu na pješake, dodao je. Zaštitna kaciga je obvezna. Možemo reći iz iskustva da u svim prometnim nesrećama u kojoj su oni sudjelovali su nastupile ozljede. Na području postaje prometne policije Osijek ove godine smo zabilježili 2 prometne nesreće, znači minimalno, ali su obje osobe lakše tjelesne ozlijeđene. Pri padu sa osobnog prijevoznog sredstva najčešće nastaju ozljede lica, glave i lov naravno nekog od ekstremiteta. Od dosadašnjih 100 prekršaja na području Osijeka, 4 se odnose na nekorištenje zaštitne kacige. 8 su počinili vozači pod utjecajem alkohola, a ostatak obuhvaća nepravilno sudjelovanje u prometu. Vozač osobnog prijevoznog sredstva kada je u prometu ne smije koristiti prije svega mobitel. Ne smije biti pod utjecajem alkohola i ne smije imati na glavi, na ušima slušalice ili u oba uha. Znači slušalice su dozvoljene u jednom uhu. Noću, ali i danju, u slučaju smanjene vidljivosti moraju biti označeni reflektirajućim prslukom ili nekim drugim reflektirajućom odjećom ili reflektirajućim sredstvom. Također vozila moraju biti propisano osvjetljena bijelim i crvenim svjetlima, a u gradu na Dravi aktualno je iznajmljivanje romobila. Mi smo upravo reagirali u tom segmentu po pitanju najma romobila, tako da smo stupili u kontakt sa iznajmljivačima i s njima smo isto ukazali na nove zakonske odredbe kojih su oni svjesni. U nekom narednom periodu oni su se obvezali i obećali da će nabaviti kacige koje će njihovi korisnici moći koristiti. Kada će to točno biti još se ne zna, kaže pomoćnik načelnika, ali će se za to uskoro pronaći rješenje. Zanimljivosti o životu i dijelu hrvatskog književnog povjesničara, teoretičara, novinara i kulturnog djelatnika čule su se na 19. znanstvenom skupu u nizu Hrvatski književni povjesničari. Skup je održan u njegovom rodnom gradu Vukovaru, a okupio je preko 30 domaćih i stranih znanstvenika. Tko je bio Nikola Andrić i kakav je trag ostavio na hrvatsku povijest, moglo se saznati na trodnevnom znanstvenom skupu u nizu Hrvatski književni povjesničari, čija je druga sjednica održana u Vukovaru. Ovogodišnje 19. izdanje u potpunosti je posvećeno upravo njemu, a prigoda je i za obilježavanje 155 godina od njegova rođenja te 80. obljetnice njegove smrti. Kad znate, samo pogledate njegov život, bio je predsjednik društva hrvatskog književnika, to je 4 puta izabran. Bio je predsjednik Matice Hrvatske, predsjednik društva Hrvatsko-Poljskog, dakle osoba koja je bila i profesor jezika, dakle francuski jezik je predavao, hrvatski jezik naravno dobro poznavao. Dosadašnja znanost je o Nikoli Andriću dosta već progovorila, o njemu postoje i enciklopedijske natuknice, međutim ovaj znanstveni skup pokazao je
da je znanstveni i stručni opus Nikole Andrića daleko nadrastao dosadašnje spoznaje. Izdao je preko 600 radova, a svoj trag, dodaje, osim na književnosti i jezikoslovlju, ostavio je i u kazalištu. Stjepan Miletić i kao prvi intendant i Nikola Andrić kao prvi dramaturg da su osnovali Hrvatsko narodno kazalište moderno 895. u Zagrebu. I tu je, tog prigodom je Nikola Andrić napisao prvu povijest Hrvatskog kazališta. Ne samo to, on je nekoliko godina kasnije, 1907. u Osijeku osnovao Hrvatsko narodno kazalište, shvaćajući da ne može sve biti samo u Zagrebu, nego da Hrvati zaslužuju imati još jedno nacionalno kazalište. O Andrićevom životu i dijelu na skupu je progovorilo preko 30 uglednih znanstvenika iz 8 hrvatskih znanstvenih središta, te iz inozemstva. Vjerujemo da ćemo sljedeće godine, nakon ovog znanstvenog skupa, moći izdati zbornik o Nikoli Andriću koji će sadržavati sve te znanstvene radove, ali i bibliografiju, cjelovitu bibliografiju Nikola Andrića koja nikad do sad takva nije objavljena i literaturu o Nikoli Andriću. Iz grada Vukovara su istaknuli kako je za njih ovaj događaj od posebnog značaja, jer upravo je Vukovar Andrićevo rodno mjesto. Grad Vukovar je inicijativu prepoznao i svojim financijskim sredstvima pomogao organiziranje ovoga skupa. Ono što je nama velika čast i veliko zadovoljstvo da se upravo ove godine održava ovaj skup i upravo posvećen gospodinu Andriću, upravo u godini kada smo mi završili obnovu jedine neobnovljene škole, osnovne škole u gradu Vukovaru koja upravo nosi ime po Nikoli Andriću. Grad na Dunavu kroz povijest se može pohvaliti nizom velikih imena koja su obilježila razna područja, a Nikola Andrić je samo jedno od njih, zaključio je. Prijateljstvo Osječana i Mađara traje desetljećima. Mnogi pripadnici susjednog nam naroda upravo su u gradu na Dravi pronašli utočište od sovjetske vojske nakon Mađarske revolucije i borbe za slobodu 1956. a čija se obljetnica stoga tradicionalno obilježava i u Osijeku. Polaganje vijenaca kod spomen ploče na vili Pauline Herman poznatio je kao dvorac Mačka mama. Nekada je ovo mjesto bilo utočište brojnim Mađarima koji su se prije 66 godina pobunili protiv sovjetske prevlasti te tražili liberalizaciju društva od komunizma. Ustanak je ugušen u krvi te je velik broj Mađara bio prisiljen napustiti svoju državu, a nekima od njih ovo je mjesto postao privremeni dom. I nove generacije se podsjećaju da je to bio prvi od onih događanja koje su kasnije dovele do sloma istočnog bloka, odnosno do raspada Sovjetskog saveza. To je sljedeći događaj koji je bio je Praško proljeće, pa do 89. kada je padom Berlinskog zida zapravo su se ostvarile one težnje koje su mladi studenti i radnici budimpeštanski kad su započeli revoluciju, zapravo priželjkivali da se zapravo promijeni cjelokupni sustav. Žrtva nije bila uzaludna. Mađarska revolucija je bila prvi udar na sovjetski imperij, istaknuo veleposlanik Mađarske u Hrvatskoj. That was the first crack in the Berlin Wall. To je bila prva pukotina u Berlinskom zidu i komunističkoj strukturi. No danas obilježavamo i 30. obljetnicu diplomatskih odnosa Hrvatske i Mađarske, jer je prije 30 godina Mađarska bila među prvim državama koja je priznala nezavisnost Hrvatske. Brojni gosti i prijatelji mađarskog naroda obilježili su u Osijeku obljetnicu revolucije. Ono što je u Mađarskoj bilo 1956. godine, evo i dan danas ima odjeka, vidimo da živimo u Europi koja ni danas, nažalost, neke stvari nije uspjela da prevaziđe i još uvijek se države i narode moraju boriti za svoju slobodu i za svoju demokraciju. Mađarska nacionalna manjina u Osijeku je inače jedna od aktivnijih, a prema zadnjem popisu u gradu živi oko 750 njenih pripadnika. Rezultati popisa su pokazali da se smanjio broj za nekih 25% Mađara u Hrvatskoj, ali oni koji su ostali ovdje mi ćemo nastojati i kao Vijeće Mađarske nacionalne manjine u gradu Osijeku, ali i kao i one udruge koje djeluju da očuvaju tradiciju, da očuvaju jezik i da kulturu, pa i na taj način damo doprinos obilježavanju događaja koji su važni za mađarsku povijest, ali i za nas Mađare ovdje u Hrvatskoj. A svoj doprinos ovoj svečanosti, kao i uvijek, dali su članovi Mađarskog kulturnog društva Nepkar te studenti katedre za mađarski jezik i književnost Osječkog sveučilišta.
Osijek je grad duge i bogate fotografske povijesti. Niz je autora koji su se istaknuli svojim umjetničkim radom, a njihovi fotografski studiji postali poznati diljem Hrvatske i svijeta. Marin i Domagoj Topić, poznati osječki fotografski dvojac, otac i sin, kojima je fotografija više od zaustavljene slike stvarnosti. Dokaz tome i ovi su umjetnički uraci koji krase njihov novootvoreni studijski prostor, veći i suvremeniji od dosadašnjeg, u kojemu nakon 29 godina okreću nove stranice svog životnog poslanja. Na jednom mjestu smo pokušali objediniti sve ono što radimo, čak nešto i više. Prostor je predviđen da postoji, dakle dio prostora će biti predviđen za održavanje različitih izložbi, događanja vezanih s fotografiju. Ideja nam je da u gradu stvorimo jedno mjesto gdje će moći doći i drugi autori, gdje će moći prezentirati svoj rad i to je ono što je najbitnije, da stvorimo jedno mjesto, možemo reći tako, koje će biti hram fotografije na neki način u Osijeku. Bez suvremene opreme nema napretka ni u jednom poslu, pa tako i u fotografiji. Ona im je osnova svih drugih projekata, rade i na videoprodukciji, dizajnu interijera i tisku velikog formata i različitih promotivnih materijala. Fotografija i video je osnova, a jednostavno smo ove ostale stvari nadovezali na to. Ono što je bitno za reći, da većinu proizvodnog procesa ili cijeli proizvodni proces mi kontroliramo sami, tako da možemo jamčiti kvalitetu, možemo jamčiti naravno brzinu i rokove, ono što je najbitnije u poslu. Spoj te tehnologije, naravno i prostora u kojem možete to sve na pravi način prezentirati, je jedna vrlo bitna stvar koja je ključna za uspjeh. Obojica su na sceni već desetljećima i uspjeli su izgraditi jasno prepoznatljivu osobnost. Autori su brojnih izložbi i monografija, a nema sumnje kako će svojim budućim projektima nastaviti i bogatu i dugu osječku fotografsku povijest i tradiciju. Nogometaše Osijeka nakon uspješno odrađene obveze u kup natjecanju i plasmana u osminu finala već sutra čeka nastup u redovitom 14. kolu Supersport HNL-a. Bijelo-plavi gostuju u Varaždinu gdje očekuju novu 6. uzastopnu pobjedu. Bijelo-plavi imaju 5 uzastopnih pobjeda i uspješan niz žele nastaviti i u Varaždinu na stadionu Varteksa, gdje ih sutra sigurno neće čekati lagan posao. Najvažnije za momčad je kako neće i ne smije biti opuštanja i sastav treba od prve minute zaigrati kao i u prethodnim dvobojima. Cilj je jasan i žele se osvojiti nova 3 boda. After this match, we react very good. We had good regeneration. Poslije te utakmice u kupu u utorak momčad se dobro regenerirala, posebice igrači koji nisu igrali taj susret, i jako je dobra atmosfera opet bila na treninzima. U super smo formi, svi i ja očekujem i sutra jako dobro izdanje mojih igrača i kako ćemo utakmicu u Varaždinu završiti opet sa čistom mrežom i s osvojena 3 boda. Nema opuštanja, mi smo to pokazali i u ovoj kup utakmici. Da nema opuštanja ni u utakmicama protiv uvjetno rečeno lakših protivnika, tako da što se mene osobno tiče, dobro se osjećam fizički, odigrao sam 90 minuta i u kupu, spreman sam i za novih 90 minuta ako zatreba, tako da bitno mi je da sam zdrav ove sezone, da nemam problema s ozljedama, da sam u tom nekom dobrom ritmu utakmica i onda nema problema. Varaždin je hit prvenstva ove jeseni i najbolje utakmice pružali su baš u srazu s najboljim momčadima Dinamom i Hajdukom, stoga ni Osijeku sutra neće biti lako, svjesni su toga i u bijelo-plavom taboru. Po meni čak su oni u te 2 utakmice mogli i rezultatski puno bolje proći nego što jesu na kraju i sigurno da oni sada su također željni jednog pozitivnog rezultata, pogotovo protiv ovog Osijeka koji pokazuje da nije laka zadaća za nikoga. Znači, mi smo sad svojevrsni plijen svima zato što svi žele biti ti koji će skinuti Osijek. Tako da čeka nas jedna teška utakmica jer oni su pokazali kvalitetu, pokazali su da imaju odlične pojedince, da igraju jedan odličan nogomet, atraktivan nogomet, da se ne boje igrati nogomet protiv najjačih ekipa i neće biti lako, ali ni prvi ni zadnji put da imamo takve utakmice i spremni smo na to. Iskusni veznjak Osijeka naletio je na pitanje novinara što se to osnovno dogodilo da momčad sada igra lepršav napadački nogomet što nije igrala kod bivšeg trenera. Kako se uopće dogodio taj preporod? Mislim da nije fair ni prema bivšem treneru koji je
napravio fantastične rezultate i povijesni rezultat sa Osijekom, koji je sada ošao na svojevrsni odmor, koji odmara od svega, a nije još više fair prema novom treneru da se stalno spominje, da se stalno povlači ta priča što je bilo prije. To je iza nas, to je period koji je prošao, ovo nisu jedna, dvije utakmice poslije, ovo je već sad prošlo 6-7 kola. Mi smo pokazali da smo napredovali, da igramo jako dobro u zadnje vrijeme, da uživamo u nogometu, da igramo atraktivan nogomet. Spletom okolnosti tako nije izgledalo prije. Trener Rene Poms i dalje ima širok izbor igrača za prvih 11 i slatke brige oko sastavljanja momčadi. Na utakmici u Varaždinu, koja se igra u subotu od 17 sati i 10 minuta, očekuje se ponovno i podrška osječkih navijača. Koncertni ciklus grada započinje novu sezonu. Svečano otvorenje održat će se u nedjelju u 20 sati koncertom Hrvatskog komornog orkestra u Kulturnom centru Osijek. A sat vremena prije, također u nedjelju, osječke brevisice zatvaraju 3. Prandau festival u crkvi Svetog Mihaela Arkanđela u Donjem Miholjcu. Nastupi se održavaju u zatvorenom prostoru, tako da vremenske prilike na njih neće utjecati. A kakve će one biti, doznajte u vremenskoj prognozi Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i toplije. Navečer i krajem dana jačeno oblačenje s kišom. Vjetar slab i umjeren jugozapadni i južni, a navečer sjeverozapadni. Jutarnja temperatura između 9 i 13, a najviša dnevno od 21 do 24 Celzijeva stupnja. U Osijeku i okolici sutra će biti i sunca i oblaka. Krajem dana će doći do naoblačenja s kišom. Puhat će slab i umjeren jugozapadni i južni vjetar, u drugom dijelu dana sjeverozapadni. Biće toplije, jutarnja temperatura će se kretati od 9 do 12, a dnevne od 22 do 24 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti nepovoljna. U nedjelju će biti djelomično sunčano, ujutro ponegdje uz maglu i većinom suho. Vjetar većinom slab južnih smjerova. Jutarnja temperatura između 9 i 12, a najviša dnevna od 19 do 22 Celzijeva stupnja. Početak novog tjedna donosi djelomično sunčano i ponovno toplije vrijeme. Vjetar će biti slab do umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura između 9 i 12, a najviša dnevna od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Slavonske televizije. Doviđenja.